Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Danas je Dan Europe, dan kada se slavi mir i jedinstvo u Europi. Obilježen je nizom različitih aktivnosti, a među njima je bilo i predavanje osječkog dogradonačelnika o EU projektima grada Osijeka. Grad Osijek rekorder je u privlačenju sredstava iz Europske unije, pa se tako u gradu na Dravi provode 84 projekta, čija je vrijednost veća od 350 milijuna eura. Više od polovice tih sredstava, od ovih 350 milijuna eura, su sredstva iz europskih fondova. Drago mi je isto istaknuti kako smo na temelju službenih podataka i u 2022. godini najuspješniji grad u Hrvatskoj kad govorimo o povlačenju EU sredstava. Također od svih gradova u Hrvatskoj u posljednjih 9 godina, kada gledamo to razdoblje, smo također najuspješniji po postotku sredstava utrošenih, a koji su iz EU fondova. Upravo na ovu temu Vulin je održao predavanje studentima na Pravnom fakultetu, a uz to održane se i druge aktivnosti u povodu Dana Europe, koji se već 9. godinu održavaju u Osijeku. Pa su se tako studenti educirali o izborima za Europski parlament. Želimo ih osvijestiti da odluke koje se donose na razini Europske unije itekako utječu na živote građana u njenim državama članicama, pa tako i u Hrvatskoj. Dodao je kako su studentima željeli upravo i na primjeru grada Osijeka pokazati koliko je važno članstvo u Europskoj uniji, jer ono znači privlačenje novca kojim se onda mogu učiniti brojni projekti korisni za grad. Sve u novcem ili bez njega, osoblje koje radi u zdravstvu kako bi što bolje obavljalo svoj posao, treba ići u korak s novim znanjima i neprestano razmjenjivati iskustva. Svjesni su toga na Osječkom fakultetu za dentalnu medicinu i zdravstvo, na kojemu je održan drugi znanstveni simpozij dentalne medicine Osijek Pečuh, u čijem su središtu bila brojna predavanja o aktualnim temama i istraživanja u dentalnoj medicini. Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo danas je imao posebne goste sa sveučilišta u Pečuhu. Zajedničkim snagama ove dvije institucije u sklopu znanstvenog simpozija organizirale su niz zanimljivih predavanja i panela kako bi u svojoj struci bili što uspješniji. Simpozij je znanstveni, došlo je 11 kolega iz Pečuha, od toga će njih 8 održati kratka predavanja, zamišljene u stvari da pokažu aktualne teme čime se oni bave. Također će naši poslijedoktoranti, docenti i profesori održati svoja predavanja, ono što je up to date trenutno u njihovim istraživanjima, upravo kako bi se stvorila mogućnost za direktnu uspostavu suradnje, pisanja novih projektnih prijedloga. Ovaj događaj je jako važan za naše sveučilište jer Osječko sveučilište nam je vrlo blizu, pa je prirodno da imamo međusobni kontakt. Voljeli bismo na ovaj način izraditi znanstvenu povezanost i partnerstvo između ovih institucija, pogotovo kada su u pitanju dentalni fakulteti. Premda ovaj fakultet relativno nov, ništa ne prepuštaju slučaju, te su svjesni važnosti razmjene iskustva s različitim partnerima, jer sve to u konačnici dovodi i do veće prepoznatljivosti Osječkog sveučilišta, kao i njegovoj internacionalizaciji. Drago nam je da je to upravo Pečuh, jer sa sveučilištem u Pečuhu sveučilište u Osijeku ima dugu tradiciju, suradnje, veći broj projekata u različitim područjima i evo jučer je upravo na sveučilištu u Pečuhu održan Hrvatski dan u kojem je sudjelovalo i sveučilište u Osijeku, tako da se i ovaj danas simpozij uklapa upravo u razvojne takve suradnje. Sigurno je da će se ova suradnja i nastaviti i da će doprinijeti i razvoju našeg fakulteta, ali isto tako i razvoju ovog studija u Pečuhu. Naše sveučilište zapravo kontinuirano radi na razvoju upravo te međunarodne suradnje i razmjeni međusobnih iskustava, obzirom da je grad Pečuh, svi znamo, veliki prijateljski grad, grad u Osijeku. Evo, ove godine slavimo 51 godinu prijateljstva. Zapravo je grad Pečuh ima najduži rok prijateljstva sa gradom Osijekom. Upravo i ta blizina između Osijeka i Pečuha je zapravo ta koja nas veže i ta međusobna suradnja kako na kulturnoj, gospodarstvenoj, športskoj, edukativnoj razini je jako važno upravo i na ovoj stručnoj, znanstvenoj razini koju upravo radi naše sveučilište, a posebno Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo. Ovaj događaj samo je još jednom potvrdio kako Osijek zaista je studentski grad, ali i sve prepoznatljivije znanstveno središte.
odlazimo do grada na Dunavu. Zahvaljujući brojnim vrhunskim muralima, 3D slikama i drugim sličnim umjetničkim djelima, Vukovar je već godinama prepoznatljiv kao galerija na otvorenom i grad koji njeguje uličnu umjetnost. Projekt Vukovart, Luka umjetnosti, u okviru kojeg su oslikana brojna pročelja zgrada, nastavit će se i u idućoj godini, a sutra u središtu grada započinje manifestacija Vukovart Night. 2016. godine na ovom mjestu započela je priča Vukovara kao meke ulične umjetnosti. 3D street art umjetnik Filip Mrvelj na poziv grada na ovom je mostiću preko Vuke izradio prvu 3D sliku na horizontalnoj plohi. Umjetničko djelo tada je nastalo uz malo gunđanja prolaznika, no do danas kada je istu 3D sliku umjetnik obnavljao, Vukovarci su očito prepoznali njen značaj. 90% ljudi me pitalo ipak da li će me ometati ako prolaze ili vide da je moguće, ali ipak ne žele me ometati. Ljudi dovode svoje goste, pošto je bio i dan Vukovar, evo kad smo završavali, da pokazuju ovu sliku. Ja čujem kako ljudi govore, a to je ona 3D slika, moraš stati, moraš pogledat. I vidim da je to zaživjelo sa Vukovarcima. S druge strane, ne postoji vandalizam na slikama koje smo naslikali. 3D slika na mostu preko Vuke bila je samo početak, te su posljednjih 8 godina u Vukovaru nastala čak 32 murala i slične slike, posljednja od kojih Crna roda vukovarskog umjetnika Darija Krajinovića prije samo par mjeseci na zgradi Fine u središtu grada. Projekt Vukovart, Luka umjetnosti, u okviru kojeg su izrađena umjetnička djela koji je financiran dijelom iz fondova Europske unije, nastavit će se i u 2025. godini. Upravo aktivno radimo na dogovorima i pregovorima i plan je da u sljedećoj godini, odnosno 2025. godini, napravimo 3 nova murala, a isto tako, s obzirom na protek vremena, dužnost nam je i obnoviti postojeće murale, jer kroz ovaj projekt grad Vukovar se svrstao na mapu gradova koji podržavaju uličnu umjetnost, odnosno street art, u sam vrh Europe, a rekli bi i šire. A u okviru projekta Vukovart, Luka umjetnosti, sutra u gradu Heroju počinje i nova manifestacija Vukovart Night, a koja će tijekom 2 dana trajanja vukovarskim ljubiteljima umjetnosti donijeti niz zanimljivih sadržaja. U sklopu ovogodišnjeg Vukovar Arta i obnove napravili smo jednu manju manifestaciju Vukovar Art Night koja se održava ovaj petak i subotu, odnosno 10. i 11. svibnja. Osigurani su koncerti i radionice, a ono što je sigurno vrlo interesantno, dolazi nam stand-up komičar bloger Krule. Program Vukovart Nighta počinje sutra u 18 sati kreativnom radionicom za mlade umjetnike. U 20 sati nastupa bloger Krule, u 22 sata počinje koncert benda Teheran. U subotu u 19 sati održat će se panel rasprava o suvremenoj kulturi u Vukovaru, u 20 sati radionica plesa za neplesače, a u 21 koncert benda Subkultura. U okviru manifestacije bit će otvorena izložba fotografija na temu mentalnog zdravlja. Junaci naše sljedeće priče možda ne slikaju, ali nas zato čuvaju. Ministarstvo unutarnjih poslova nedavno je raspisalo novi natječaj za školovanje 500 budućih policajaca u sklopu programa srednjoškolskog obrazovanja. Prijave se mogu podnijeti do 23. kolovoza. A koliko je to atraktivno, uzbudljivo, ali i opasno zanimanje, mogli su vidjeti osječki školarci i građani u Tvrđi, gdje je održan još jedan dan otvorenih vrata Policijske uprave Osječko-Baranjske i Policijske akademije Prvi hrvatski redarstvenik. Bomba! Borba s kriminalcima životno je opasna, ali uz znanje i stečene vještine policijski specijalci uspješno je rješavaju, što su pred očima brojnih školaraca i pokazali na danu otvorenih vrata Osječko-baranjske policije kroz više atraktivnih vježbi. Demonstrirali su elemente parterne gimnastike, judo padova i obaranja, prikaze tehnika kickboxinga i jiu-jitsua, kao i obrane od nenaoružanog i naoružanog napadača. I rad sa psom protiv kriminalaca sastavni je dio policijskog posla, kao i spuštanje alpinističkim užetom i pucanje iz vatrenog oružja u sklopu taktičkog tima. Prezadovoljan sam prvenstveno odazivom naših mladih, od kojih očekujemo da će neki postati policajci i policajke, a kao što ste vidjeli, upriličili smo jednu stvarno atraktivnu vježbu koja je prikazala naša najelitnija postrojba koju imamo, a to je
jedinica specijalne interventne policije. A ovdje na ovom prekrasnom trgu izlažemo sve ono što policija radi. Znači od granične temelje, krim policije, svi rodovi policije su prisutni, tako da budući kandidati za policajca i policajku mogu vidjeti i imaju izbor kad završe našu školu šta žele raditi. Koristim kao u ime grada pozvati sve naše mlađe sugrađane koji su zainteresirani da se evo prijave za ovo časno obavljanje policajca i da svoju karijeru usmjere ka tome. I rekao bih, evo, sigurnost je nešto čime se može podičiti naša domovina, a posebice rekao bih grad Osijek. To stvara s jedne strane pretpostavke za ugodno življenje u našem gradu, a s druge strane i za sigurnost i ulaganje određenih gospodarstvenika kojih je svakim danom sve više i više. Interes za policijskim pozivom na ovome području jako je velik, kaže u policiji, tvrdeći kako se najviše kandidata prijavljaju iz područja Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije. Jedan od njih je i Ivan, koji je već polaznik policijske škole i jedva čeka postati policajac. Policija me od uvijek zanimala. U cilju sam uvijek gledao da nešto radim kako bi mogao pomoći ljudima. Ovo mi je, ja mislim, najbolji, najdirektniji način kako bi to uspio. A uz to i sama fizička sprema mi je dobra, policijski posao mi uvijek zanimao i to je to. MUP je za ovu godinu raspisao natječaj za 500 polaznika programa srednjoškolskog obrazovanja uz poruku "Budi zakon, postani policajac". Oni koji smatraju da bi to mogao biti posao baš za njih trebaju se prijaviti do 23. kolovoza. I Strojarska tehnička škola Osijek je otvorila svoja vrata. Svi koji se ovdje upišu moći će naučiti upravljati robotima, servisirati automobil, koristiti 3D printer ili čak postaviti radijator. Škola je spremno dočekala zainteresirane za strukovna zanimanja koja su sve traženija, pa stoga oni koji ovdje odluče graditi svoju budućnost neće morati brinuti oko pronalaska posla. Gužva u Osječkoj stroji, brojni osnovnoškolci koje zanima praktičan rad i struka, sa znatiželjem su obilazili učionice, te su se iz prve ruke mogli upoznati s možda budućim zanimanjima, i to kroz razne demonstracije i radionice. Došao sam malo vidjeti smjerove približne, malo bliže, i nekako mi se najviše svidio računalni tehničar. Škola mi se tako sviđa, i velika i ima svašta raznoliko. Znači prvi odabir će biti ovo? Da. Razmišljaš li ti već o upisu, u kojem smjeru bi volio ići? Pa vjerojatno računalni tehničar, i to mi je zanimljivo, bi jednog dana htio isto tako raditi. Koliko se time baviš u slobodno vrijeme? Pa ovako svaki dan nešto malo na računalu i tako. Programiranje? Pa da, programiranje uglavnom. Premda je ova škola uglavnom broj jedan za dečke, u njoj se izvrsno snalaze i djevojke, što potvrđuje i Lara koja se od malena zaljubila u područje mehanike. Odlučila sam ovo pisati zato što želim pokazati da iako si žena, ne znači da ne možeš ovo raditi. I da ne postoje više muški i ženski poslovi i da se na Balkanu treba probuditi malo više svijesti da žena ko žena može raditi što želi i da pokazuje ono što može, i to je to. Znala si znači od početka koju će školu upisati i u kojem će smjeru? Da, mnogi su bili protiv toga, bilo je zlih komentara naravno, ali uz podršku svog oca i svoje obitelji sam upisala ovo što želim. Oni koje zanimaju automobili i druga prijevozna sredstva, osim što se ovdje mogu školovati za tehničara za vozila i vozna sredstva, mogu odabrati i druge slične smjerove, kao što su autolimar ili automehaničar, a znanja za svoju struku stječu u realnim uvjetima na raznovrsnoj opremi. Osnovne stvari, znači maketa dizelskih i benzinskih motora, znači presjeke njihove, makete različite rastavljene, specijalne alate, znači klasični alat za mehaničare, i imamo makete vozila koje u stvarnom mogu životu raditi, znači, jel? Znači i maketu na kojoj se radi dijagnostika. Jel? Znači daš novitet su valjci, ovih, znači za kočnice ispitivati alat, jel? I potpuno pneumatski oprema za vulkanizaciju guma. Među traženijim zanimanjima su i CNC operateri. Učimo, znači, obrada materijala na CNC tokarilici i CNC glodalici. Učenici steknu praktično znanje, jel? Obrađujemo razne figure šahovske. Gdje se ta znanja primjenjuju? U metalnoj industriji, znači to im koristi, jel? Ovdje isključivo metal obrađujemo, a može isto tako drvo, plastika i ostalo. Imamo ove hasove strojeve, dvije glodalice, tokarilicu, super. Je li učenicima to komplicirano kad se prvi puta susretnu raditi na tome? Pa je na prvu, ali
kroz ovdje praksu onda steknu svata, jel nije to ništa toliko komplicirano. Zanimljivo je kako se ovdje uči i o robotima koji su sastavni dio nastave za sve one koji se školuju za strojarskog računalnog tehničara. Robotiku više gledam kao budućnost. Danas sve se radi robotikom, od proizvodnja velikih, sve robot diže, preostavlja, smanje naš rad malo, produži nam život, da stres smanja. Pa evo, ja sam izabrao robotiku jer meni se uvijek činilo zanimljivo, uvijek sam volio gledati robote ko mali i evo sad sam dobio da ih programiram. Osim što kroz teoriju i praksu srednjoškolci u stroju savršavaju struku, zahvaljujući EU projektima koje provode, nudi im se i mnoštvo prilika za studijska putovanja. Škola već čitav niz godina provodi Erasmus projekte, to su uglavnom projekti K1 i K2, znači gdje se nudi mogućnost našim učenicima, prvenstveno obzirom da smo strukovna škola, baziramo se na projekte K1 gdje oni jedan dio praktične nastave u biti odrađuju u zemljama, znači Europske unije, i tamo dobivaju određena iskustva. I možemo sa zadovoljstvom reći da su se naši učenici tamo dobri pokazali. Kada izađu iz školske klupe na tržište rada, ovi mladi ljudi neće morati brinuti oko pronalaska posla, jer strukovna zanimanja, sudeći po svemu, vrlo su tražena i pružaju svjetlu budućnost. Promijenili su se okolnosti zadnjih niz godina. Poslodavci, obrtnici često dolaze u školu i traže da im preporučimo naše bivše učenike koji bi došli raditi u njihovu tvrtku. Tako da možemo reći da smo se mi gotovo pretvorili u Zavod za zapošljavanje. Sve su to posjetitelji, ali mnogo više, saznali na danu otvorenih vrata, a u sklopu događaja mogla se pogledati i izložba na kojoj su predstavljena postignuća učenika na različitim natjecanjima. A u Belišću se danas slavio sport i promicalo zdravlje, ali i fair play te prijateljstvo. Grad je bio domaćin 20. olimpijskog festivala dječjih vrtića koji je okupio oko 400 djece, a koja su pokazala spretnost u različitim disciplinama, od skoka u dalj do malog nogometa. Prava sportska atmosfera zavladala je Belišanskim gradskim stadionom. Kao što i priliči svakoj olimpijadi, i ona za vrtičarce započela je paljenjem olimpijskog plamena, a mališani su još jednom pokazali da se ljubav prema sportu razvija od malih nogu. Zašto se zabavno baviti sportom? Zato što je zabavan i zato što je dobar za trening. Koji su ti najdraži sportovi? Pa trčanje i igranje lovice. Jesi se pripremala dugo za ovu olimpijadu? Da. Kako? Pa to, zbog toga što sam se bila učila bavanjem trčanjem. Trenir na nogomet, školu plivanja i... Što ti draže od toga? Najdraže mi je nogomet. A što ćeš ovdje raditi? U nogomet. Volim trčat, volim... skoku da i tako sve. A u čemu se natječeš? U trčanju. I kakva su ti očekivanja? Super. Misliš da ćeš biti najbolja? Da. I s čime se baviš? Nogometom. A koje još sportove voliš? Tenis. Rukomet i stoni tenis. Ima li neki omiljeni sportaš na kojeg se ugledaš? Da. Ronaldo. Dječaci i djevojčice odmjerili su snage među ostalim u štafeti, skoku u dalj, bacanju loptice te malom nogometu. Na 20. olimpijskom festivalu dječjih vrtića, koji je domaćin zajednica športskih udruga grada Belišće, a glavni je organizator športska zajednica Osječko-baranjske županije, je danas prisutno 10 vrtića iz naše Osječko-baranjske županije. Ukupno 400 djece sa pratećim osobljem, tetama, roditeljima i sve. Nekih 500 osoba je danas ovdje u Belišću. Sport u ovom gradu zauzima vrlo važno mjesto, te iz njega često dolaze vrhunski sportaši koji ostvaruju zapažene uspjehe na raznim događajima. No sve započinje prvim korakom. Doista zahvaljujem svima vrtićima koji su odlučili da žele sudjelovati, koji su djecu pripremili. Pa mislim da će se danas stvarno pokazati ono olimpijsko geslo, a to je da je važno sudjelovati. Da se djeca druže, da se upoznaju, da razvijaju u konačnici taj sportski duh, možda malo i taj duh koji potiče natjecanje, ali nikako u nekakvom smislu da je stvarno važno sad biti prvi, nego da su tu, da im damo podršku i mi kao grad, ali evo i naše zajednice športskih udruga koje doista podržavaju sva sportska događanja,
osim evo ovakvih, znamo da imamo i drugu tradiciju i škole plivanja i škole nogometa, znači doista trudimo se da sve počne sa onim najmlađima. No Belišće nije jedino koje živi sport, već i svi drugi gradovi Osječko-baranjske županije, što i ne čudi, jer ona je sve do kraja godine ponosni nositelj titule Europske regije sporta. Ovaj festival je krenuo prije 20 godina, pohvalit ću se iz inicijative išle iz Slavonije prema Hrvatskom olimpijskom odboru. Hrvatski olimpijski odbor, osim poticanja vrhunskih ostvarenja nastupa na europskim i svjetskim prvenstvima, posebno olimpijskim igrama, daje na značenju sportu od najranijeg djetinjstva, vrtića, zdravom načinu života, što je pozitivno. Sport kreće sa lokalne razine i ovaj festival 20. u našoj županiji svake godine obilazi i domaćin je drugi grad naše županije, znači na neki način prvenstvo Osječko-baranjske županije, to je specifičnost ove županije u sportovima i po kriterijima i pravilnicima koje propisuje Hrvatski olimpijski odbor, uz sve mogućnosti da domaćin i organizator, mi kao športska zajednica i županija, dodamo u ovom natjecanju. Najuspješniji vrtičarti s njega su se vratili s medaljama i sjajnim peharima. Osječka košarka ponovno ima premijer ligaša. U uzvratnoj utakmici kvalifikacija za povratak u elitno društvo Vrijednosnice Osijek uvjerljivo su svladale u gradskom vrtu momčad Riječkog Škrljava sa 109:85. Nakon dvije sezone Osječani će tako potpuno zasluženo ponovno igrati u najjačem rangu natjecanja. Najvažniju utakmicu sezone osječki košarkaši odigrali su na najvećoj razini. Publika je također ispunila očekivanja, tribine su gorile navijačkom atmosferom, a osječki bijeloplavi pokazali su da im je mjesto među najboljim hrvatskim klubovima. Pobjeda na kraju bila uvjerljiva 109:85, a bilo je čak i 29 razlike za Osječane u jednom trenutku. Prva četvrtina se igrala koš za koš, te je završila sa 23:23. U drugoj četvrtini brokeri su bili nešto bolji, te na odmor odlaze sa +6. U drugom poluvremenu se igra Depo Link Škrljeva raspala, domaćini su u prve 4 minute otišli na 19 koševa prednosti, te se gosti više nisu mogli vratiti, posebno su dominirali domaći u trećoj četvrtini. A nakon jednog mini sukoba Krajine i Budimira, osječki kapetan se razljutio i odigrao simultanku s obranom Riječana. Naime, Budo je u manje od 10 minuta ubacio 16 koševa, do kraja je postigao 7 trica i zabio 28 poena. Odmah uz njega odlični su bili Amerikanac Ešton sa 27 i Kujundžić sa 20 poena. U posljednjim minutama trener Domagoj Kujundžić promijenio je cijelu petorku i prigodu dao posve mladim igračima. Danas je ušlo mi jako puno trica, ali nije samo to, igrali smo kompletno, cijela ekipa fokusirano od početka, ono što smo se dogovorili. I to je to, ušli smo u ligu, šta sad možemo malo uživati, odmoriti. Dao je 28 poena, ovakva partija, pokazao si da nisi za staro željezo, da možeš igrati još u Premier ligi. Pa valjda hoću, neovisno samo o meni. Kazao si da moraš. Da, izgleda da moram, da. Za ovo smo radili cijelu sezonu, mislim da smo ovo na kraju sezone pokazali, iako smo igrali protiv Premier ligaša, mislim da se na kraju nije ni znalo ko je Premier ligaš. Tako da smo odradili ovu zadnju utakmicu fenomenalno i mogu reći blago deklasirali protivnika. Što dalje? Naravno, proslavit ćete, ostajete li vi kao trener u toj Premier ligi? Vidit ćemo sve, o tom potom. Bila je teška i naporna sezona za Osječane koji su vodili neizvjesnu borbu s riječkim Kvarnerom, a ostali klubovi su im pokušali otežati posao, čak što više Osječani i nisu bili među prvim favoritima za povratak u premijerku na početku sezone. Svi su se palili na nas i na Kvarner, bila je teška borba, imali smo i protiv njih isto ne ovoga dobre utakmice, tri put smo ih dobili, dva put izgubili, mislim to sad nema veze, oni su ušli, njima čestitama i mi smo pokazali da se možemo nositi sa premijer ligašima u ovoj utakmici u kupu protiv Alkara. Bilo bi sjajno da je publika ovako na svakoj utakmici, možda će biti u toj premijer ligi atmosfera sjajna.
Pa da, puno nam je ovo značilo, puno je lakše igrati ovako do polufinalne serije i finale kad je puna tribina povoga, kad djeca ne vjeruju, pogotovo naši ovi klinci. A doista atmosfera je bila sjajna na maloj tribini dvorane Gradski vrt, a igra pak uljeva nadu da bi u sljedećoj sezoni osječka košarka mogla dobiti veću popularnost. Utakmice biti posjećenije jer ipak će u Gradski vrt dolaziti Zadar, Cibona i Split. Na upravi Brokera je pak očuvati momčad, pojačati ju kako bi bila konkurentna u društvu najboljih. Pred nama je novo izdanje Osječkog festivala cvijeća i drveća koji će se održati u Parku Kralja Držislava kod popularne školjke. Program počinje sutra u 17 sati radionicama za djecu. U 18.30 će nastupiti Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Željezničar, dok će u 20 sati zasvirati grupe Vodokotlić i Raspali Klio. U isto to vrijeme Kulturni centar Osijek će u sklopu koncertnog ciklusa grada ugostiti Papandopulo kvartet, na čijem će se programu među ostalim naći i Gershwinova Rapsodija u plavom. A kakve će nam boje sutra biti nebo, hoće li biti vedro ili oblačno, možda i oboje, zna naš Kristijan Božarov. Evo prognoze. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano i uglavnom suho, no poslije podne ponegdje može biti lokalni pljuskova. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni. Jutarnja temperatura će se kretati od 8 do 11, a najviša dnevna od 21 do 23 Celzijeva stupnja. Petak će u Osijeku i okolici biti djelomično sunčan, no u drugom dijelu dana mjestimično može biti pljuskova. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni i istočni vjetar. Temperatura ujutro od 8 do 10, danju od 20 do 23 stupnja. Bioprognoza će biti povoljna. U subotu će biti pretežno sunčano i uglavnom suho. Vjetar slab, sjeverni. Jutarnja temperatura od 8 do 11, a najviša dnevna od 22 do 25. Nedjelja najprije donosi djelomično sunčano vrijeme, zatim sredinom dana i poslijepodne su mogući lokalni pljuskovi s grmljavinom. Puhat će slab sjeverni vjetar. Temperatura ujutro između 10 i 13, dok će se dnevne vrijednosti ponovno kretati od 22 do 25 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. S vama smo ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.